Ja sam Gabriela Šimić i pokazat ću vam sve prednosti van pluka. CM Beauty Priča, lijepa na moj način, donosi vam ponude, savjete, poklone i trikove koje ćemo rado podijeliti s vama. Ja sam Gabriela Šimić i otkrit ću vam kako se pravilno našminkati uz pravi proizvode. Lijepa na moj način.